dron veličine manjeg autobusa padne u središtu grada Zagreba. Što vam to govori? Pa gledajte, znači, postoje više pretpostavke, ali nećemo špekulirati. Kao prvo, poruka građanima da budu mirni kao i uvijek. Sa druge strane, Agencija za istraživanje zrakoplovnih nesreća, koliko znam, je već na terenu, dakle, i to vode. Vidjet ćemo da li će to usmjeravati preko državnog odvjetništva i na koji način. Postoji procedura koja se radi u tim slučajevima i to je to. Za svu sreću nije pao ni na zgradu, ni na bilo što drugo. Dakle, u tom dijelu smo sigurno imali sreće. A ovo ostalo ćemo vidjeti sad nalađati koji je dron, da li je bio špijunski dron, kao što čitam sad po medijima, ili je bio borbeni dron ili ovakav ili onakav. Očito je da, iako je bio borbeni, da nije bio naoružan. Pretpostavljam isto da je se radi o dronu koji služi za izviđanje. I to je to, recimo. Ja ne sam trebao vidjeti da je nešto što već ušlo u naš zračni prostor. Očito je sve to iznenada. A ko vam kaže da nitko nije vidio? Dakle, ne vjerujem da je još itko izlistao radare, tako da nisam još siguran da nitko nije vidio. Prva informacija službena je došla nekakvih 4-5 sati nakon što se to srušilo. Ali ajmo pustiti neka agencija, dakle to je sad predmet istrage, pustimo da agencija obavi svoj dio posla, nemojmo dizati ni paniku, ni histeriju u javnosti, spustimo stvari na zemlju i to je to. Pričekat ćemo izvješće agencije, i to su se sastavao se i obavještajni aparat, odnosno vijeće za nacionalnu sigurnost. Prema tome, ajmo pustiti stvari na zemlju, neka služba odradi svoj posao i dobit ćemo svi izvješće kao što i priliči. Mislim. S obzirom na to da ste involvirani u taj dio sustava, predsjednik ste odbora za obranu, član odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, može li ovo prema vašem sudu biti slučajno? Može li, ispričavam se. Prema vašem sudu ovo biti slučajno? Gledajte, rekao sam u startu da neću špekulirati. Dakle, u najboljoj namjer, nadam se da se radi o slučajnost, stvari se događaju, kad sa puno stvari radite. Ali, ja vjerujem da... Ajmo reći, ja ne znam terminologa, presresti takve letjelice, nešto učinite, ne da se one sruše tako usred gradskog područja. Uporno me tirate da špekuliram, pa ću špekulirati, ajde, izaću vam na ruku. Dakle, ako se radi o nekakvoj izviđačkoj letjelici, ona je došla vjerojatno, kerozinski motor je u pitanju, to sam sve pročitao iz vaših izvješća. Dakle, vjerojatno je došla do kraja svog leta, pokušala aktivirati padobrane, ali je pala. I to je to, decit, vrlo jednostavno. Otrgao se nekome, vjerojatno, sa ratišta. A da li je zračna obrana mogla na neki način reagirati? A kako ćete reagirati u mirnom rasporedu, kako čime ćete reagirati? Dakle, vi osmatrate nebo, a nemate nikakav sustav postavljen koji bi vas štitio nebo. Pa nismo mi u nikakvoj ratnoj situaciji u ovom ljudu. U ostalom, šta vam značilo rušenje drona koji ima dimenzije 14 puta 3 metra? Šta vam značilo rušenje tako nečega iznad Zagreba? Pa opet rasap dijelova i padalo, mora neti past pravo. Prema tome, pitanje što tu napravo kažem, pustimo da službe odrade, nemojmo špekulirati, nemojmo dizati paniku, to je izolirani slučaj, dogodilo se, padaju na kraju, nažalost, i zrakom. Prema tome, dogodilo se i deci, to je to. Mislim da to nije ništa strašnije, nego kad vam padne zrakoplov sa, ne znam, koji je na turističkom letu sa troje četvero putnik. Dobro, ovo je... A isto to se moglo dogoditi, dakle... Znači, teoretski, ovo se sad dogodilo u Zagrebu. Zagreb je najgušće naseljen i zaista je moglo biti užasno. Sa druge strane vam se dogodi svako ljeto na moru da padne nekakav zrakoplov koji padne u more, nikoga ni čuje, ni vidi, o tome se objavi agencijska vijeska je priča. Jednaka je ugroza, samo što ovamo nema ljudi, sa svu sreću nije tako naseljeno u Zagrebu. Ok, hvala vam. Hvala.